Ljubavna noć i nebo boje indiga. Mjesec je mlad. Evo, gospođo Dagmar, za početak recite mi kako ste vi došli na otok, kada je to bilo i kako je to onda izgledalo? Pa bilo je to jako davno, 1965. Ja sam imala 21 godinu. Majka me je poslala na Hvar jer sam bila bolesna na oporavak. I na Hvaru sam došla stvarno da obavim ozdravljenje. Već drugi dan kupala se tamo gdje onda nije bilo kuća, kraj vile u Hvaru, Bakarićeve vile su zvali. I tamo je drugi dan došao jedan veliki drveni brod i prekrasan muškarac i bacio mi je buket ružmarina. To je bio svibanj. Taj ružmarin je bio plav u cvijetu, bilo je jako lijepo. I tako svaki dan. Srela sam ga kasnije na Hvaru, u Palasu, u lođi se plesalo. On me zamolio za ples, bila sam kao da sam vidjela princa iz bajke. I onda je on rekao, ali ništa nije Hvar ako niste vidjeli Palmižanu. I na kraju sam završila na otoku bez struje, bez vode, bez telefona i što je najgore za dušu bilo, bez ikakvih događanja. Kako ste se prilagodili svemu tome? Pa da vam kažem da sam u početku nekoliko puta pokušala pobjeći, jer je bilo strašno. Ne možete si zamisliti šta to znači ne imati vode i struje, ne imati nikoga nego pustoš iza sebe. Mi smo prali veš u moru, jer nismo imali dovoljno vode da bi ga prali u vodom iz cisterne. Dakle, bilo je jako teško, ali ljubav je bila velika. Palmižana moje mladosti, tuđemo se. Pripremate nam i još jednu novu izložbu. Da, sad ovdje na otoku, ne znam da li ste vidjeli, sam otvorila izložbu od Sanje Mesić i Borisa Bučana i jako sam ponosna. A druga izložba je kako su umjetnici počeli dolaziti na Palmižanu već te 1967. godine. Ja sam stvorila i skupila jedan veliki fundus hrvatskih umjetnika, jer to su bili onda mladi. Danas su oni i stariji i mnogi su i akademici, ali s tim stvarima ima u njima jedno mnogo značaja, u njima mnogo ljubavi, mnogo snage, mladosti. S tim stvarima sad idem u Italiju, pozvana sam u Udine, u muzej suvremene umjetnosti i jako se veselim. Tu ćemo se opet sastati. Gdje nalažete inspiraciju i sve te komade? Koliko god sam živjela ovako na kraju otoka, na kraju svijeta zapravo, ja nisam mogla ići u dućane. I onda su moje prijateljice, a stvarno imala sam uvijek divne prijateljice, Ivanu Popović i Snježanu Vego, a danas Amra Zulfir Karpašić, ona je poznata bosanska umjetnica, slikarica, ona me oblači. Ona jednostavno kupuje stvari, donese kutiju, unutra su prekrasne stvari ljeta Palmižane i to me uvijek jako razveseli. Na otoku zimi sam znala biti potpuno sama, da sam uvijek govorila da jedini jezik koji najbolje govorim je pseći jezik. I svih ovih godina uvijek sam imala pse, većinom su tu bili psi iz azila. Ovo je moj Newfoundland, zove se Azriel, a ovo je prekrasna tornjakica Bela koju smo šišali jer je more cijelo vrijeme prisutno, oni se kupaju i onda je bolje da imaju kratku dlaku. Al nosi me brod prema svjetlima. Danas vam je ovdje gošća Alka Vujica, ona snima svoj spot
kakva čast da Alka Vujica ovdje i pjeva Parmižana moje mladosti. Evo, sad bi se rasplakala, jer to je jako lijepo. se ljubiti. Imate li vi još nekakvih neispunjenih želja? Da li postoji nešto što niste uspjeli ostvariti, a htjeli ste? Dakle, moram vam reći ovako. Ja sam htjela napraviti jedno mjesto u koje bi ljudi iz grada dolazili da se opuste i da ponovo, da mogu živjeti neobučeni, nonšalantni, da se mogu kupat kad žele, da mogu pjevat kad žele i tako dalje. Jako puno sam inzistirala na tome da imamo razgovore. Dakle, da stvarno na večer se priča, diskutira, govori o umjetnosti, govori o svemu u svijetu i to mi je drago. Kakve su bile zime na Palmižani? Nema po mjesecima da vidite drugog čovjeka. To sam htjela rekla da su mi glavni jezik koji sam govorila bili psi kad sam bila sama. Teške. Znalo je biti tragično. Imala sam i izgubila sam dijete ovdje, nisam stigla do bolnice, razrezala sam ruku. Tako nije, doktor uopće ne bi došao na otok. Kad mi je skočio kuk, da vam ne kažem kako je to bilo. U svakom slučaju, vi plaćate veliku cijenu za svaki centimetar ove ljepote. Mladosti, tu ćemo se opet. Najviše me ispunjava ponosom kad gledam ljude, umjetnike kao što su bili 23-24 godine koje sam onda kupovala, a danas su akademici. Mislim, ja kolekciju smatram da je stvaranje zbirke avanturizam. Ti trebaš se baciti u vodu i reći to mi se sviđa. Ako si dobar, bit će dobra kolekcija. Ako si loš, bit će loša ili osrednje nešto. Ali treba pomagati umjetnika dok je mlad i dok živi, a ne kopat po enciklopedijama i samo pitanje novaca šta si možeš kad je on već mrtav. To umjetniku ne treba. Istina. To je to. Hvala vam puno. Gotovi smo. Hvala vam. Divni ste. Divni.